Dobro, dobro, živi se. Nađi ga tu, snimaj malo pono. Senka gdje je bilo, tu je bilo sunce, sad već senka. Ja bi jedno pivo. Ja bi jedno, nema. Nema pivo, što si? Gotovo. Ende. Tu je prikutom je, u stranu sve. Daleko i ne mogu da te zoomiraš. Ne, kako ti gledaš? Gdje vidiš? A, gdje, gdje. Što kaže tamo iz jedne šume smo izišli? Kaže, srčevi nam je. Iz te šume smo došli. Ne izubio vama, putem.